Kvantna meditacija koristi apsolutnu mirnoću kako bi usredsredila um i emocije, spajajući obje sa prirodno prisutnom energijom tijela. Koristeći ovu vrstu meditacije, mi održavamo veću sposobnost donošenja dobrih odluka, održavamo trajno stanje zadovoljstva životnom energijom u svom okruženju i eliminišemo stresna osjećanja. Mnogi koji godinama meditiraju na ovaj način također vjeruju da je to korisno u liječenju tijela od fizičkih tegoba. Kvantna meditacija spaja um i tijelo na takav način da pomaže praktičarima da postignu i održe stanje prosvjetljenja. Mnogi opisuju kao intenzivno opušteno, ali visoko budno stanje. Kvantna meditacija je jedna od mnogih tehnika meditacije koje se praktikuju širom svijeta. Međutim, razlikuje se od drugih vrsta meditacije po tome što njen fokus nije samo smirivanje uma ili postizanje opuštenog stanja. Kvantna meditacija je umjesto toga tehnika koja se koristi za proširenje nečijeg fokusa, kako bi se proširio na mjesto gdje je um dosljedno svjestan beskonačne stvarnosti. Mi koji se bavimo kvantnim oblicima meditacije, vjerujemo da ova praksa doslovno transformira kemijski i ćelijski rad mozga. Ove fizičke promjene zapravo omogućavaju ljudima da iskuse nove i prosvjetljenije načine života. Dok radite meditaciju na ovaj način, um se prenosi u kvantno polje, dok se moždani valovi pomiču iz beta stanja, što je normalno stanje u kojem većina ljudi djeluju dok su budni. Dok je um u kvantnom polju, moždane ćelije su zapravo sinkronizirane i cijeli mozak je aktivan u isto vrijeme. Ovo stanje je također poznato kao super svijest. Nakon što naučimo kvantnu meditaciju, oni koji redovno koriste hvale sposobnost da mogu da uđu i izađu iz stanja super svijesti po volji uz vrlo malo truda. Čineći to, mi osjećamo stalno stanje unutrašnje smirenosti i povezanosti sa drugima, što donosi osjećaj mira koji se osjeća čak i kada nismo u meditativnom stanju. Neke od drugih prednosti kvantne meditacije su sposobnost liječenja bolesti i sposobnost dubljeg povezivanja sa okolinom, kao i sposobnost manifestacije. Učenje bilo kojeg stila meditacije zahtijeva intenzivan fokus i ništa se ne razlikuje od kvantne meditacije. Inače proučavam i bavim se kvantnom meditacijom već dugi niz godina i razmišljam o tome da napravim jedan video na temu vođena kvantna meditacija sa mojom jedinstvenom tehnikom. Pa ako ste za to zainteresovani, pišite mi dole u komentarima. A do tada vi ste na kanalu Kvantni um koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. I hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!